Dobro večer, poštovani gledatelji. Dobro nam došli u emisiju Pitanje tjedna. Od svih ovih pitanja koje ste imali onako prilike vidjeti sad u okvjerenih u, u ovoj našoj uvodnoj špici, ono što početna je riječ i za večerašnje pitanje, a ono će biti što još nedostaje Belom manastiru. O tome ćemo naravno razgovarati sa gradonačelnikom gospodinom Tomislavom Robom. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer i lijepo pozdrav vašim gledateljima. I evo sa dan dva zakašnjenja, tri e, naravno čestitke u povodu dana grada Belog Manastira i vama i svim vašim sugrađanima. Hvala lijepo. Evo još i ovim putem bih čestitao naravno svim sugrađankama i sugrađanima kojima nisam. Evo bio sam i na radiju i naravno putem razno raznih medija, ali evo, lijep, lijepa proslava grada i lijep dan, ugodno vrijeme, vrijeme nas je poslužilo i mislim da smo se lijepo. Naravno, program se nastavlja i dalje, još Baš tjedan. Baš sam za to htjela reći, Vito, i ne znam, desetak dana prije i desetak dana poslije svega ima. Pa uvijek je tako, da. simbolično je to u nekakvom mjesecu studenom, protegnemo to na nekakvih mjesec dana i to bude i kulturnih i športskih i razno raznih ovih svečanih manifestacija. Tako da to je onakav nekakav program koji svakome odgovara. Netko pronađe sebi ono da. što voli pogledati, čuti i tako, obići. Da. Na sam dan grada, naravno, na onoj svečanoj sjednici gradskog vijeća govorili ste o projektima. To je nešto što je uvijek zanimljivo, pogotovo kada puno toga ima, a ima doista, ako sam dobro zapamtila, nekih 100 milijuna kuna ulaganja da je u ovih proteklih godinu dana projekata ili započeto ili završeno ili u tijeku. Pa da, dosta toga. Bilo je Ujutro smo se pripremali baš za svečanu sjednicu i pre, prešli smo sve brojke. Brojke su stvarno impozantne i promovirali smo i na samoj sjednici jedan prekasan video, on je objavljen i na našim društvenim mrežama. On pokazuje u stvari kakav zahvat i što se, što se stvarno odradilo. Evo, ne samo ovih godinu dana, on ipak pokazuje projekte koji su još u provedbi, koji će se raditi iza ovog dana grada, ali su već pri kraju i te brojke su stvarno impozantne. One se tiču i intervencijskog plana koji je namjenjen baš za, za grad Beli Manastir za ove male gradove deprivirana područja ratom pogođene, ali je namjenjen, ali ne samo i na njega, oslonili smo se na sva mm -hmm. ministarstva koja, koja su raspisala bilo koji natječaj. Stvarno smo bili uporni i evo, trudimo se da svaki projekt financiramo barem u omjeru jedna trećina iz, iz nekakvih da natječaja koji raspisuju ministarstva ili putem europskih fondova indirektno, direktno ili, ili da pokušamo isfinancirati to kroz naravno što više EU sredstava, nacionalni proračun i porezni prihodi su uvijek standardni, jednaki i teško je ići izvorn, iznad izvornog proračuna koji je evo red veličine možda 40 milijuna mm -hmm. kuna, a ovakve investicije jednostavno bile bi nemoguće bez uh, dobre provedbe i povlačenja europskih sredstava. Da, uvijek se naravno isiče kako su ona vremena sukoba iza svih, bez obzira na političku pripadnost i unutar gradskog vijeća, ali i na onim nekakvim višim razinama, kako je suradnja nešto na što se mora stavljati prioritet. Kako ste vi zadovoljni sa suradnjom sa ministarstvima, sa Osječko-Baranjskom županijom? Odlična je suradnja. Naravno, svima u interesu krećemo od vrha ministarstvima i u interesu da provode što više, jer evo vlada želi stvarno pokazati da smo na 70-80% povlačenja sestava, da, da, da taj proces koji je započet evo, vladom Andreja Plenkovića ide, ide dobro. Naravno, ministri i njihova ministarstva žele, žele provesti što više, želi Osječko-Baranska županija koja je najbolja u povlačenju no. sredstava iz Europskih fondova. Mi kao dio gradiću u, u, u ja bih rekao grad u Osječko-Barajskoj županiji, želimo također svoj, svoj dio kolača, naravno želimo građanima omogućiti bolje uvjete stvarno, to radimo dosta dobro, trudimo se, naravno iza toga stoje ljudi koji to svakodnevno pišu, provode, izvješćuju, pripremaju, provode nadzore, izvođači koji, uh -huh. koji zajedno s nama to isto rade. Svi oni koji u bilo kojem segmentu od projekta, od, od ideje, od projektnog zadatka, od građevinskih dozvola, uredi koji, koji to sve odrađuju zajedno s nama, naši partneri, prijatelji. Evo, stvarno, svi su oni uključeni, svaki taj kotačić je potrebno zavrtiti da bi cijeli uh -huh. projekt došao do onoga da, uh, kraja i, i rezanja simbolične vrpce. Nije to baš... Nikad jednostavno. Iza toga stoji i kontrolna tijela. Tu je naravno i, i, i središnja agencija, SAfu, Ali evo, dobra suradnja i sa njima, sa gospodinom Petricem, koji je evo, i naš belomanastirac i bio je na, na svečanoj sjednici sa, sa Hamak Bikrom, sa mm -hmm. Ministarstvom regionalnog razvoja, državne imovine, demografije, evo, kulture. Ministrica je bila naš gost na svečanoj sjednici. Bez svih ministarstava i direktne suradnje, od razine pomoćnika, razine državnih tajnika, bilo kojeg djelatnika u Ministarstvu koji evo zaprimi naše, našu dokumentaciju, obradio i pošao ne bi bilo to moguće. To je jedan proces zajednički koji se provodi. Naravno Osječko-baranjska županija je također tamo kod nas provodi jako puno projekata, ona je vlasnik i srednjih škola i osnivač, isto tako i osnovnih škola i domova zdravlja, ljekarni, svega onoga što, što je potrebno za, za jedan razvoj grada i na tome i oni predano rade. Evo zadnja stvar koja je započeta je energetska obnova doma za stare i nemoćne. Mm -hmm. Znači svi segmenti se pokrivaju iz, iz raznih, raznih projekata i stvarno ogroman novac se investira. Brojke su, brojke su velike. Osječko-Baranska županija je završila kompletnu obnovu svih tri u srednjih škola, mm -hmm. energetsku, manji troškovi bolji uvjeti za naše učenike osnovne škole su odlično opremljene evo mi smo iz, iz intervencijskog plana odradili projekt produženog boravka malo okay. kasni zbog nekakve žalbe u nabavi elektroničke opreme ali i to će biti riješeno do polugodišta evo upravo razgovaramo sa županijom o, o produženom boravku o novim profesorima o mm -hmm. uvjetima kako da to pokrenemo da, da to stavimo u funkciju i da to bude na, na korist onoga što smo prvenstveno zamislili, to je jednosmjenska nastava i naravno ostanak djece popodne, jer roditelji rade sve duže, moderna su... Moderna su vremena, radno vrijeme je fleksibilno i to ljudima i djeci naravno treba. Dom zdravlja prekrasno uređeni sa svim segmentima koji je potrebno od interniste, od, od modernih radioloških uređaja, od evo, nove, nove zgrade fizikalne terapije, upravo završene. Mislim da će nakon prijema samih djelatnika početi sa radom ovih dana. E, to je evo, još jedna lijepa priča, e, kažem i dom za stare. E, da ne govorimo o ostalim projektima koje radimo zajedno, o manjima, o tresnicama, o biciklističkim stajališima, svemu onome što svakodnevno evo, na čemu surađujemo i svakodnevno evo, radimo, a zadnji, zadnji dogovor koji smo ja Župan imali evo pomoći evo, kapitalno po uzoru na ostale gradove, da li ćemo to usmjeriti u sam bazen koji je krenuo u izgradnju vidjet ćemo je dosta, dosta novca je osigurano ali uvijek postoji dodatni troškova to će da. biti opremanje eventualno restoranski dio i tako dosta, dosta toga veliki obuhvat pa sigurno će novca nedostajati. Da. E, dobro, ajmo malo redom ovako. E, ja sam nekoliko stvari stavila na, na papir o kojima bi trebalo se nešto reći i u krajnjem slučaju pohvaliti se. E, najveći i e, e, po vrijednosti svakako jest Pir centar. Pir centar e, je jedno mjesto bivšeg restorana bez koga u Šećerani, prigradskom naselju. Uvijek me pitaju što je to. To, to će biti jedan moderno obnovljeni objekt bivšeg restorana na, po uzoru na, na nekakav spoj staroga i modernoga. Mm -hmm. Pored njega se izgradio jedan novi prostor, moderan dječji vrtica, jednom modernom bovinku glanom. znači nećemo morati kuglati ovaj, u Osijeku, nego evo moći će i to raditi manastirci naravno i njihovi gosti, dok je pored naslonjen novi dječji vrtica novom jastičkom skupinom mi smo sad podstanari u prostoru Vrtića koji je u vlasništvu stečajnoj mase bivše tvornice Škroba i želimo, želimo te neuvjetne uvjete prebaciti u nešto moderno. Solarni paneli će biti na krovu, energetska neovisnost zgrade i hostel i mjesto gdje će djeca iz udomiteljskih obitelji imati svoj smještaj. Oni bi trebali u jednoj ideji i voditi hostel i tu bi trebalo biti nekako partnerstvo društveno korisno, nekakav socijalni socijalna uključenost kroz nekakav društveni dio i naravno biti će nekakvi poduzetnički mali kapaciteti, slastičari, pekari, tako da će cijeli taj prostor biti onako moderan sa novim parkiralištnim prostorom i pristupnom cestom za koje je Ministarstvo baš državne imovine nam darovalo jednu česticu i na taj način će šećerana dobiti jedan, jednu modernu vizuru. To je jako veliko objekt prema sada ovom što. Pa veliki gabarita, velika je investicija, skoro 33 tri milijuna kuna nije sigurno bez veze ali kako je evo obnovljen i, i dom u na vrhu na jedan moderan način mm -hmm. energetski tako će biti i, i ovaj prostor i mislim da ćemo tu imati jedan, jednu prekrasnu priču a, koju će trebati tek staviti u funkciju ali hostela nam sigurno nedostaje, ima da. dosta događanja, evo zadnji dani hrvatskog turizma ili mm -hmm. takvi događaji su pokazali da trebaju takvi prostori, trebaju u gradu Belom manastiru i to će uvijek biti interesantno da li biciklistima, da li nekome ko želi doći na dan, dva, modern jedan, novi prostor sigurno u dobre funkciji. Prigradsko naselje Šećerana je od davne, davnih godina i onak propasti Tvornice Šećera mm -hmm. stvarno opustjelo, nema niti trgovinu i šteta je da, da ostane na nekakvoj razini. Da neuređenosti a evo na, na ovom dijelu i na dodatnoj obnovi nekih stanova koji će mm -hmm. središnji državni ured urediti ovih dana biti to je osamnaest objekata ipak će se malo taj prostor revitalizirati i tu će tu ćemo malo uh, dignuti jednu razinu življenja mislim da će to biti uh, do, dobra, dobar mamac da, da ljudi dođu i da tamo stanuju jer teško vam je stanovati negdje gdje nemate na dohvat par stotina metara ništa niti čak trgovinu i onda je to dosta, dosta loša priča ljudi naravno žele, žele imati uvjete za život onakve kakve zaslužuju. e to je, to je dio e, prostora koji će evo naslonjen na, na samo dvorište osnovne škole i na one sportske terene će se spojiti u jedan, jedan lijepi prostor tako da će i osnovno školci i ovi, ovi mladi ljudi. Mm -hmm. Imamo još dodatnih ideja koje će se razviti u okviru pored PIR centra, ali o tome ćemo sigurno kad budu provedbe provedbi. Kad se očekuje završetak, odnosno početak, otvaranje? Tu je rokovi su negdje kraj 12. mjeseca, početak mm -hmm. prvoga, znači vrlo brzo, vrlo brzo, ali s obzirom da su i vremenski uvjeti bili razno razni, imali smo lijepog vremena, ali mislim da će možda kasniti nekih mjesec dana. Mm -hmm. Tako da, ali, ali u pravilu uvijek. da evo to je već pod krovom, unutarnje uređenje, vidio sam da je vrtić potpuno gotov, uh, bili smo baš obišli objekt ovih dana i prostor kuglane je u fazi sad javne nabave opreme, mm -hmm. znači samo se treba postaviti oprema, dok je sam prostor uh, ovog gornjeg dijela PER centra još ipak treba malo raditi na tome i opremanje i ostali dio soft projekata će ipak trajati jer tu se uključuju i druga da. ministarstva i tako. Provedba je uvijek uh, malo kompliciranija nego što na prvi pogled izgleda. Ali može se provesti. Naravno. Da. Tamo negdje u blizini Šećeransko jezero. Jezero je na, na stotinjak ja vječam, metara. Da. Na stotinjak metara i evo, uređenje mi jezera dodatnim koje smo i proračunski zacrtali za iduću mm -hmm. godinu, a to je uređenje obale uređenje, e, izmuljivanje jednog dijela uh -huh. jezera. Malo ćemo ga isto dići na razinu da možda bude čak i moguće kupanje, a e, čak su mi ironioci iz Osijeka izrazili želju da nam dođu u posjetu i da nam pomognu oko čišćenja uh -huh. samog jezera, pa će to biti jedna zajednička proljetna akcija gdje ćemo mi urediti jezero. I po meni onaj dio e, kraja jezera je vrlo lijepo uređen. Za sada može se vrlo dobro iskoristiti za jedan, po meni, dom za stare starije mm -hmm. osobe. Koje bi, recimo, u, u okviru svog stanovanja imale i prostor za kretanje, da. za nekakve da. aktivnosti. A, a nedjeljom, evo i subotom, vikendima je stvarno prostor dosta dobro da. korišten. Ja sam se iznenadio koliko ljudi e, i džogira, i vozi bicikl, i šeće sa psima, i prijateljima, obilazi. obilazi. Znam po tome, jel me zovu, da li ima klupa, da li ima koševa, da. da li ima... E, znači da ljudi ipak koriste prostor, mi ga dosta dobro uređujemo i treba ga ustvari još više i koristiti i još malo ga urediti i mislim da će to biti jedan, jedan, jedan dobar interes. Dolazili su nam čak i ljudi, poslovni ljudi koji žele koristiti prostor za nekakve team building. Mm -hmm. Priče, nismo imali direktan, direktnu ponudu smještaja, naslonjenu na recimo da, sad sportsko, ovaj sportske sadržaje, ali evo sad ćemo moći, sad ćemo im moći ponuditi uz hostel Andija Pazon recimo, svega onoga. Ovdje blizu je, blizu je stadion uh, NK Jadrana, bivšeg mm -hmm. sada to koristi uh, Šunak Baranja Belje. Ima prekrasnih terena, tamo je to sad sve uređeno i Šećeransko jezero, evo, multi, multifunkcijsko, disciplinarno nekako, nekakav da. prostor koji može svašta, svašta se iskoristiti. Znači za svakakvu sportsku ili bilo koju drugu manifestaciju. Da. Sad kad ste spominjali Vrtić, sjećam se uh, kada je bila sjednica uh, vezana uz Savjet za Slavoniju, Baranju i Srijem. U Belom manastiru pohvalili ste se dobrom situacijom kad su u pitanju ovi mladi naraštaj. Bilo je riječi o vrtiću. Je li situacija i dalje takva? Jeste li i dalje zadovoljni s tom demografskom slikom u tim najmlađim ja. godinama? Jesam. Jesam zbog toga što stalno ljudi zovu traži se mjesto mm -hmm. više. To je dobro. Dobro je zbog toga što su dječji vrtići puni, kad su oni puni, znači da roditelji traže ili su našli da. posao ili imaju interes i to je dobro. Dobro je da, mislim da je upisano sa današnjim danom oko 190, troje, četvero, petoro, evo nemojte me držati za riječ, plus sigurno 35 djece, 30 i nešto djece na čekanju. Nešto je izvan grada Belog Manasira, ali stvarno je velika potreba. Ovaj vrtić u prostoru Pir centra u Šećerani će riješiti mm -hmm. sve potrebe. Sad smo proširili kapacitet i zaposlili još jednog odgajatelja u Branjenom vrhu, u Vrtiću, u mm -hmm. Novom također, tako da smo uh, još djece upisali. Jer ipak postoje pedagoški standardi, postoje da. nekakav okvir djece koje mogu biti u odgojnoj skupini i ne možete niti ići izvan toga. Ali sljedeća faza je ovaj završetak Novog vrtića, još jedna jaslička skupina koja će još omogućiti bolji, bolji uh, upis djece i naravno u budućnosti popodnevni rad. To je mm -hmm. priča koju želimo isto odraditi po uzoru na neke gradove koji su tu već to proveli. Popodnevna smjena i da oni roditelji koji rade i drugu smjenu imaju da. mogućnost ostaviti Biti gdje. Logično, ako Tako postoji je. produženi boravak u školama, znači da treba Tako. očekivati zainteresiranost roditelja za popodne vrtiću. Vidjet ćemo koliko za sada nije bio toliki veliki interes, ali mislim da u budućnosti hoće i moramo moramo razmišljati o tome e, za to čak postoje eu sredstva koja treba mm -hmm. aplicirati i povući i naravno svako zapošljavanje je dobro odgajatelja čak ni nema puno na tržištu rada no. znači popravljaju se uvjeti i to je, to je dobro e, mislim da u povijesti belog manastira nije bilo toliko djece upisano ali dobro to je priča koja ipak se naslanja na ova moderna vremena kada puno više roditelja i baka servisi su polako no. polako bježe bake su sve modernije i, i nema, ih, nema ih toliko na tržištu, ali žao mi što nemamo privatnih vrtića, to bi, to bi isto bilo dobro u Belom manastiru. Da. Mislim da bi i ta poduzetnička inicijativa urodila plodom da jedan privatni vrtić bi mogao sigurno još raditi da u biti svi, sve te demografske mjere koje sve jedinice lokalne samouprave provode nekakav su mali poticaj kako bi se ljude zadržalo kako bi se stalo na kraj tom iseljavanju ono što jest presudno je svakako posao od nečega treba krenuti. Treba krenuti. Evo, župan je krenuo sa prehranom. Mm -hmm. Mali, mala priča, pet kuna je taj obrok, ali računajte koliko škola ima Osječko-Baranjsko župan i koliko je to milijuna i, i ta priča je, evo, zaživjela. Smijali su se, neki su rekli i provodite ove mjere, pa to je sve, vi tamo, ne znam, smanjujete cijenu vrtića za 20%, pa to je simbolično. E, deset takvih malih mjera ipak da. roditeljima znači sto po sto kuna ovdje ne, ne moraju platiti recimo ne znam prehranu ovdje im se sufinancira uh, prijevoz ovdje je udžbenici uh, su evo krenuli isto u dodjelu bitne bitne su to stvari sve se to i kroz recimo sufinanciranje od strane lokalnih samouprava i udžbenika i radnih bilježnica i to su sve mali segmenti ali skupi se to na razini da. godine roditeljima to puno znači za jedan budžet, ja sam imao dva osnovnoškolca, srednjoškolca, evo sad su mi djeca i odrasla, ali košta to. Ljuditelje to košta i oni moraju to sve kupiti platiti i morate dijete opremiti za školu i te mjere sigurno doprinose tome da, da, da je lakše roditeljima isfinancirati možda nešto drugo, možda ne znam nekakav svoj osobni svoje osobne potrebe, kulturu, da. odlazak neka kao što inače možda ne bih mogli ili neke svoje troškove ostale koje svi naravno imamo. A evo, kroz, kroz te projekte mi smo išli na simbolično smanjenje cijene vrtića. Mm -hmm. Ipak je i to nešto pomoglo uđbenici i stipendije. Evo, krenuli smo i u stipendije srednjoškolaca. Mm -hmm. To je evo, novi projekt. E, ići ćemo stipendirati one kojima će trgovačke društva osigurati ugovore i stipendije. Mm -hmm. Znači, ideja je bila da recimo mesari, veterinarski tehničari i oni deficitarna zanimanja koja su potrebna da. u belju, u tvrtkama koje se bave nekom proizvodnjom takvog tipa, da koliko oni imaju interesa i potiču srednjoškolce, da ćemo i mi kao grad potaknuti da se mm -hmm. djeca upisuju te programe, ali onda imaju siguran da. posao. Da. E, to je to je bio cilj i ovaj. Mislim da će, evo, raspisali smo u tijelju koje natječaje, vidjet ćemo, mislim da će biti koliko sam ja čuo, oko 12. Oro djece koja već sad pohađaju programe. I nadamo se da će i ostale tvrtke, CNC operateri, mm -hmm. metalci, bilo, bilo tko bude htio stipendirati srednjoškolce za siguran posao, mi ćemo također podržati. Vidite, kad srednjoškolac ima mjesečno 700-800 kuna dodatno Pios. mislim da je to lijepo poticaj njemu i njegove obitelji za nekakve svoje troškove. A ujedno i osiguran posao nakon tako kako se je, završi to školovanje. Da. Uz. Ove sve događaje koje imate oko Dana grada, ako se ne varam, ovih dana će biti jedna edukacija vezana uz poduzetništvo u kojem povezujete grad Vukovar i grad Beli Manastir. U Vukovaru se dosta dobro zakotreljala ta priča i oko gospodarske zone njihove i općenito oko razvoja poduzetništva. Kako ste vi zadovoljni u Belom Manastiru? Vukovar ima jednu malu komparativnu prednost, ipak je posebno područje i uvjeti su im uvijek malo bolje od naših i imaju imaju skladišnih prostora koje su preostali još iz prijašnjih vremena, mm -hmm. koja su iznimno sad tražena. U zadnje vrijeme mi to nemamo, ali ne čekamo niti mi da da nam netko nešto donese, nego radimo. Krenuli smo prije dvije godine u rješavanje pitanja postojećih poduzetnika. To je bio prvi cilj. Mm -hmm. Imali smo spor, recimo, tvrtke Starko sa ministarstvom državne imovine. Ministar je tu posredovao, riješili smo ga na zadovoljstvo svih triju strana i grada Belog manastira i tvrtke i ministarstva. E, ministarstvo se čak odreklo i kamata i na taj način su evo osigurali uvjete da tvrtka može nastaviti jer već su bili u. u vlasnici nisu razumjeli uopće što se sudski događa i htjeli su jednostavno preseliti proizvodnju. To smo izbjegli, to su evo mali potezi kojima smo krenuli poticati postojeće poduzetnike mikro sa tristo tisuća mm -hmm. kuna kroz neke manje projekte male informatičare, one koje tek startupe koji kreću. To je krenulo odmah, također isto dolaskom ove gradske uprave. I razmišljali smo o tome da u zoni rješimo pitanja vlasništva. Dosta ugovora je sklopljeno uh -huh. koji, koji nisu provedeni onako kako su dogovoreni prijašnjih godine, iako je i ona kriza gospodarska 2008. godine donijela probleme svima, naravno da. i svim poduzetnicima, čak i na kraju u Hrvatskoj malo je zakasnjala, ali je došla i riješili smo čestice koje smo onda ugovorno raskinuli. Neke nove tvrtke su i kupile dio pogona. Evo imamo još nekih pogona koji su u stagniranju, koji su na prodaji stečajnih postupaka, ali i to će se. Dok recimo tvrtke kao što je Tehnofilter je krenuo u izgradnju novih prostora, nove hale, upravo završena proizvodnja Eko je iz druge faze vrijedne 28 milijuna kuna krene u treću. Mm -hmm. Upravo smo im prodali još jednu parcelu i nadamo se, evo, Nova Karton, tvrtka Lumar koja je odobila i zlatnu plaketu grada Belog Manastira na sjednici. Mm -hmm. To su ljudi, tvrtka Trakma, ima ih puno. Sad nadam se da me neće niko zameriti ako ga ne spomenem. E, belje naravno kao privredni subjekt koji radi na području grada, da. poznati ABC sir mljekara i oni svi problemi koji idu uz proizvodnju otpadne vode i tako dalje. Tvornica suhomesnatih proizvoda, tekstilna industrija koju imamo, koja zapošljava skoro dvjestotinak žena. To su sve tvrtke kojima treba na određen način pristupiti vidjeti što oni žele, koje su ideje širenja. Evo upravo smo ovih dana razgovarali sa Beljem o nekoj perspektivi buduće mljekare, možda fortanove mm -hmm. grupe i mi ćemo prilagoditi i svoje uvjete što se tiču i prostornih planova i, i svega ostaloga što je potrebno da bi zadržali te tvrtke na području grada i da bi one naravno radile što bolje i što brže. U zoni je i nešto novih malih tvrtki koje evo rade, tvrtke metalskog tipa koje su evo počele proizvoditi. Imamo tvrtku koja radi prekrasna stajališta za bicikle, jednu opremu UBS biciklističku. Imamo tvrtku Vojte koja evo čujem da odlično radi u zadnje vrijeme. Imamo imamo termo, komerc koji nam održava. Iskreno, ja dok nisam došao u pogon, nisam niti znao sve točionike u Hrvatskoj, svih pivovara. Mm -hmm. Priča koja ipak živi u Belom da. manastiru, a ljudi za nju niti ne znaju. Da. I tako, poduzetnici se bore, naravno nije im lako, pogotovo ovi mali. Mi smo tu stvarno da im pomognemo koliko možemo, ali grad nije taj koji, koji direktno financira. Jasno. Zbog toga smo se oslonili na europske fondove. Prva tranša od deset uh, projekata je potpisana uh, dolaskom ministrice Žalac uh, u Beli manastir i mislim da će tih prvi deset projekata, to je negdje oko 4,5 milijuna kuna, da će oni uh, evo, generirati još nekoliko radnih mjesta i upravo su u provedbi, tako da... Mislim da smo dosta novca investirali i u taj segment, a naravno svi oni koji budu htjeli se širiti, budu htjeli bilo kakve bolje uvjete, grad će im biti partner. To je ono, vjerujte što sam im obećao i to smo stvarno odradili. Možete pitati bilo koga da više nema rasprave o tome da li će se poduzetnik je prioritet broj 1. Da. Dokaz tome je evo i 20 i nešto prijava na zadnjem natječaju Ministarstva gospodarstva vrijednih skoro 2 milijuna kuna. Nek se od toga ostvari 3, to je da. 600 tisuća. Opet će nešto doći u grad Beli Manastir, tu su i OPG i se malo pokrenuli razvojna agencija i poduzetnički centar naša je tu na raspolaganju cijelo vrijeme i malo smo to digli na razinu koja zaslužuje. Znači poduzetnik je broj jedan, on mora biti odmah primljen, njega se mora u realnom vremenu savjetovati, on mora imati točne informacije, mora znati kad je natječaj. Mi političari za to moramo i lobirati, iako natječaj imaju svoje bodovanje, ali naravno uvijek je potrebno uh, znati kada su, ko daje sredstva, na koji način i birati savjetovati ih kako da napišu projekt koji može imati da. više bodova. To, to je cilj i na taj način uh, možemo potaknuti poduzetnike bili, imali smo posjeti i vlasnika a, tvrtke Starko, to su Tajvanci, velika korporacija Kenda, a, 28 tvorničara, bio je župan. Evo, prišli smo im prijateljski, vidjet ćemo da li će iz toga se izroditi nekakva investicija, ali a, jedini problem je teško je dovesti nekoga u Greenfield investiciju i, i dovesti recimo Volkswagen, to su nemoći u misije. To su priče koje iza kojih ipak stoji jedna, jedna veća uh, priča koju provodi vlada i mislim da u, takve stvari, ali evo male poduzetnika, a kad bude gotov i koridor 5 kad budemo imali stvarno brzu cestu, autocestu do grada, do same zone, mislim da ćemo biti puno interesantniji i mađarskom mm -hmm. poduzetniku, znači tvrtkama koje već sad surađuju sa, sa Hrvatskom, to su neke i građevinske i razno, razne tvrtke, a bit ćemo interesantni onda i onima kojima smo u fokusu jednog tranzita, ali smo baš onako da. šestarom zgodni za razdaljenu od Budimpešte, Beograda, Zagreba. Mm -hmm. Tamo smo u središtu i taj dio mislim da bi nam mogao možda pogodovati da malo nekakve distributivne centre ili nešto privučemo u našu zonu. Da. E, trebalo je vjerojatno i vremena da e, taj naš mentalni sklop, e, navikli smo ovdje na ovom našem području, imati velike industrije, velike tvrtke koje zapošljavaju stotine i stotine ljudi. Nažalost, s vremenom e, je većina njih e, propala, nestala, ali e, se može i kroz ove male, puno malih vrijedi otprilike kao jedna velika i, i vjerojatno je trebalo ljudima neko vrijeme, vrijeme da prođe, da to sjedne, da se ne možemo više oslanjati na to da će doći jedan poslodavac i je zaposliti, ne znam, 300 ljudi, da se može i na ovakav način probuditi gospodarstvo i da ljudi ipak e, ostanu, pa evo čak i vraćaju se natrag kad su uvjeti dobri za to. Nositelji su ipak mali mikropoduzetnici. Ja. Oni, su, oni su digli iz i Zagorje i, i Međimurje. Mislim da je to onako nekakav cilj koji mi trebamo težiti. Lijepo bi bilo da netko dođi i zaposli 500 ja. ili 1000 ljudi, ali to, to, je, to je više vizija mm. nego... nego mm. Ja bih se ipak oslonio na, na ove male poduzetnike koji zapošljavaju do desetak ljudi i, i oni, oni su svugdje u Europi generatori, najbrži ja. generatori. I naravno nama je ogroman interes i, i sve ćemo napraviti barem ja i, i mislim da i kolege načelnici su shvatili da, da nam je Belje iznimno bitan prirodni subjekt. Znam da to shvaća i, i, i županije Vlada i da ostanak uh, Belja i, i svega onoga što oko Belja postoji i radi i da nam je to uh, prioritet uh, broj jedan jer svi smo mi, Baranja je uvijek bila naslonjena na, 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 na takav, takav jedan subjekt i mislim da ćemo tu morati i i stvarno razmišljati o tome da zadržimo sve te, sve te pogone i u gradu belom naravno i u baranji i da, da to saživi on, na onaj način jedan moderan kako nam je potreban kako to egzistira u eu da. Premalo smo mi područje da bi u stvari svako mogao za sebe funkcionirati i raditi. Uvijek je bolje kad se skupimo svi na, na hrpu. Osim ovih projekata imate dosta toga i što se radi na kako bi se podigao životni standard ljudi. Evo sada se najavljuje i veliki projekt koji će ići kroz aglomeraciju vezanu uz vodoopskrbu, odvodnju i taj dio poslovanja. Da, neformalno smo evo, dobili informaciju da će potpisivanje biti krajem mjeseca, još uvijek čekamo službenu, ali e, ovaj projekt aglomeracije je vrijedan čak i više nego cijeli intervencijski plan, je vrijedan 146 mm -hmm. skoro milijuna kuna, to je ogroman novac i to će potaknuti, nadam se, samo dobrom izvođaču <laughs> i da taj, taj dio će potaknuti stvarno i jedan, jedan ubrzani proces. E, i, i građevinskih tvrtki mm -hmm. koje će raditi čak ih je sad i malo koje već su sve Dob. u nekakvom pogonu takvih projekata i nadam se samo brzoj provedbi i kvalitetnoj to je najbitnije obuhvatit će kompletnu javnu odvodnju znači mm -hmm. javnu odvodnju prigradskih naselja novi moderan uređaj za pročišćavanje jednakog kapaciteta kao i ovaj time se rješava jedan dugoročni razvoj grada Belog Manastira. Uvijek kažu pa zašto ovo gradite, zašto ono gradite, pa mi ne gradimo. Strategija grada se ne radi na tri godine ili na jedan da. mandat jednog gradonačelnika. Mi smo svi političari prolazni. Strategija grada se radi za nekako 10-15 godišnje razdoblje i ovakvi projekti su neovisno o tome tko upravlja gradom iznimno bitni. Oni se rade za nekakav dugoročnu priču, za veći broj stanovnika. Nadamo da. se da ćemo ići na bolje. Nećemo biti pesimisti i reći da će to sve stagnirati. I ako pesimiste, slušam svaki dan na, na društvenim mrežama i vjerujte da ih je i previše. Da, nažalost. Ali moramo razmišljati pozitivno, zadržati prvo postojeće kapacitete, evo osigurati ljudima u 21. stoljeću, naravno javnu odvodnju, a ne da imamo septičke no. jame koje praznimo ono, kamionima svakodnevno. Ljudi čekaju po dva mjeseca, pa su tu liste čekanja, pa pozivi, pa živimo u nekakvim prošlim vremenima. To treba modernizirati. Iz našeg uređaja izlazi skoro čista voda. Ekološki mm -hmm. je to najprihvatljivije. I rješit ćemo problem dijela i vodoopskrbne mreže vrlo malog, ali, ali jedan dio mreže i kupiti vozila koja će biti po uzoru na recimo moderne sustave naslonjena iza naš vodovod koji će biti evo, pružatelj usluge samostalnog područja i imati onda kvalitetnu jednu mrežu. Pokrivenost grada za primjer je preko 95% mm -hmm. sa javnom odvodnjom, a ovim ćemo zakružiti. Ja uvijek smo govorili prigradska naselja ja bih volio da ta naselja budu stvarni da. dio grada da, da imamo evo upravo smo pustili rasvjetu i sad je branjen vrh dio grada to mm -hmm. je sad jedna cjelina i ja, mislim, ja volim razmišljati tako to je sve grad beli manas jer on mora imati potpuno jednake uvjete u svim naseljima i, i mora biti dobro povezan ali ne ide to preko noći, naravno. ne ide to za godinu dana. Pogotovo što su ta prigradska naselja uvijek nekako bila doslovno Tako prigradska je. i manje se u njih ulagalo nego u primjerice To je, je problem i velikih da. gradova. Ja to vidim u svim gradovima. Ljudi negoduju naravno, jer se uvijek sve fokusira oko onih ustanova koje su bliže da. centru, parkinzi i sve ono društveno što je potrebno. Ali treba razmišljati o tome jer tamo žive ljudi i evo neki projekti koji stvarno su potrebni će se tamo ostvariti a imamo ih još koje, koje smo obećali koje moramo isto odraditi ali evo radimo svaki dan na tome i mislim da će biti aglomeracija je stvarno jedan ogroman projekt financiran iz europskih sredstava Aha. i sredstava ministarstva tu su i hrvatske vode kao naš dobar partner s njima imamo odličnu suradnju i mislim da će to biti stvarno rezultirati jednom, jednim ogromnim investicijskim zamahom i rješavanjem konačno pitanja javne odvodnje i novog uređaja u gradu Belom Manastiru za sljedeće recimo 30 ili 40 godišnje no. razdoblje dobro, cijenjeni gledatelji, ako imate nekih pitanja za gradonačelnika ili ćete vi odgovoriti na ovo naše pitanje tjedna što još nedostaje Belo Manastiru, slobodno nas nazovite i uključite se u emisiju. A mi se idemo prebaciti na jedan projekt koji vjerujem da kada bude gotov će jako razveseliti sve belo manastirce, ali i one iz prigradskih i šire naselje, šalim se naravno, bazeni. Napokon su došli napokon. na red. Ja, dugi, dugi niz godina se govorilo, pa se nešto malo ulagalo, pa nije valjalo, pa vamo, pa tamo. Sada je napokon priča došla na svoje. Pa. Teško je, teško je bilo stvarno ovih dvije godine svakodnevno ljudi pitaju i s pravom pitaju da. građani zašto je ovako, zašto nije napravljeno jedna javna nabava koja je evo bila takva kakva je, cijene koje su onda bile prevelike, kreditna zaduženja, da. pokušavali smo na sve načine što manje zadužiti grad, a opet napraviti nešto što građanima treba. Sad ljudi kažu zašto nije zatvoreni. Pa zato što košta tri puta ne. više od ove cijene i moramo toga biti svjesni. Grad Beli Manastir nema 40 milijuna kuna ne. ili 50 za zatvoreni bazen i ne trebamo sanjati. Treba razmišljati o tome Treba u budućnosti. Treba i u Osijeku pa nemamo novac. Tako Ali je, evo, priča uh, koja je zadnjih par godina prije mog mandata bila onako uh, dosta loša. U, u Prvog, osmog je taj bazen bio zelen, da. on je bio više, voda nije bila sigurno ispravna mm. i imali ste sezonu koja je bila onako neuređen okoliš, nedovoljno i nekvalitetno mm. po meni održavanje, filtriranje, upitno, ne želim ulaziti da. u detalje, ali ja se nisam usudio na taj način krenuti sa radom i zbog sigurnosti djece, zbog zdravstvenih razloga i zbog to onog cijelog prostora koji je po meni već, ja mislim, od tih 80 godina završio a, svoju svrhu. Imali smo dvije ideje. Ili ga renovirati po uzoru na Kneže Inograde, raditi parcijalno manji, manji mm -hmm. obim sa nekakvim manjim investicijama ili ići u, u cjelokupnu obnovu. Ovo bi, recimo, bilo red veličine 7 do 8 milijuna. A, kompletna priča se vrtila prema nekim procjenama oko 15-14. Ja sam ipak odlučio, naravno, uz uz građane, u savjetovanje, da. uz one koji su o tome razgovarali da da ipak idemo u izgradnju novog kompleksa. Jer ovo je već zastarjelo. Sad su moderni kompleksi na način da imaju one moderne plaže, da, je, da, da djeca se tu drugačije zabavljaju, da su to tobogani, mm -hmm. da je to neka dječja priča po uzoru na, na moderna ova kupališta tipa da. Tuhelja, Svetog Martina i ovih zapadnih uh, slovenskih kupališta, mađarskih, bilo kojih. Ali uh, i onda smo se odlučili, javna nabava je evo, završena i potpisan je ugovor. Danas sam od gospodina koji radi nadzor čuo da je, da je već počela, počela izgradnja, da, da smo uveli smo izvođača u posao i mislim da će, da će to stvarno zaživjeti do idućeg ljeta. Ostaje nam restoran mm -hmm. koji ćemo evo pustiti u ugostiteljsku funkciju samo jedne sezone i onda ćemo ići u obnovu onog restoranskog dijela to smo odvojili kao zasebnu da. parcelu i želimo to, to isto malo urediti i dići ali bazeni će biti moderni stvarno dizajnirani su lijepo e, mali plivački dio jedan moderan e, dio takvog oblika kojeg nema u ovoj bližoj okolici pa mi onda želimo da i vi dođete <laughs> naravno mm. i oni ljudi svi iz cijele Osječko-baranske županije koji ljudi su danas fleksibilni i moderni. Oni da. će sjesti u auto i pedesetak 50 km, 20, 30 ako im se nešto sviđa ili ako im to interesantno i mi, mi želimo takvu publiku. Ma jasno, buliku. ako se ide do uh, Novog Sada, ako se tako, ide do tako. ne znam, Šikloša, zašto, se zašto ne u Belog, u Belog manastiru? manastiru? I tu želimo biti onda moderni i drugačiji. I, i ta priča je tako složena. Ona, ja mislim da će se provesti onako. A što je iza toga bilo? Bilo je Dug, dugo pregovaranje o tome kako to uključiti u Europske fondove. Uh -huh. Jer je ta, ta u prvobitnom planu intervencijskih područja, ta, ta i pokazatelji nisu bili baš uh -huh. naklonjeni da bazen bude financiran od strane EU sredstava. Sad smo, evo, suradnjom stvarno sa Ministarstvom regionalnog razvoja i pokazateljima koji su uh, išli nam na ruku. Dosta smo sad i dvogodišnja izmjena i o tome razgovaramo. Uh, dobili smo signal da to može biti dio gradskog sportskog parka, da to možemo provesti uh -huh. na taj način i na taj način bi cijelokupan iznos 85-15 bio financiran uh -huh. iz europskih sredstava. Evo, malo će nam tu malo, puno će nam pomoći i županija i mislim da ćemo zajedno sa našim sredstvima, proračunskim, ako bude još nešto okolično trebalo urediti, da će to biti stvarno jedan lijepi prostor, a vizura i ideja za, za Buduće razdoblje je opet prostor koji imamo iznad gradskih bazena i to je priča koju ćemo ispričati Evo, građanima za nekakvu buduću hora, ideju hora. poduzetničku. Da, imamo čak i još nekih poduzetničkih ideja. A, one, one onako a, se oslanjaju već na jedan novi bazen čim ljudi vide da se to stvarno se izvesti da. i razmišljaju o tome da se oni nekako, ima tamo i sportskih terena uh -huh. koji se mogu urediti, imamo i novo dječje igralište. jedan puno moderniji pristup i nadam se da ćemo se okupati evo već petnaestsedamjedanosam makar da ja će biti stvarno super e, kraj godine vrijeme kad se razmišlja o idućoj godini prave planovi za iduću godinu u kojoj ste fazi sa proračunom kad ste jeste ga već planirali za neku sjednicu e, sljedeća sjednica mm. ide sigurno mm -hmm. e, vrlo brzo desetak dana i biti će na njoj novi proračun on će biti potpisan 15. E, i pripremljena. Evo danas smo još prošli pročelnica za financije i ja. E, kompletne stavke. On je sad na razini recimo 93-4 milijuna. Mm -hmm. Tu negdje će se kretati. E, malo manje je u odnosu na prošlogodišnje, ali to je, to je onda realni, realni pokazatelj onoga što će se opet provoditi. I to je stvarno za grad Beli Manastir, kažem, uz izvorni proračun koji je 40 milijuna, čak i manje, bio do, do nedavno, to je stvarno e, ogromna, ogromna investicijski potencijal. E, tu je uključeno sve ono što inače slažemo, ali evo detalje ćemo baš prezentirati mm -hmm. na samoj sjednici i neki vijećenci pogledaju ono sve što smo zamislili oko održavanja grada u budućem, budućem godišnjem razdoblju nekih malih investicija većih, e, nacionalnih manjina, budućih projekata, održavanja grada kroz komunalnu infrastrukturu sve ono što što proračun naravno nosi društveno kulturno i naravno ono što je po meni najbitnije opet te demografske mjere mladi da. i ono nastavljamo sve ono što smo odradili ali evo uvijek postoji mogućnost da napravimo nekakav novi iskorak i da, da razmišljamo o nečemu novom, ali evo uz ove sve projekte, ja mislim da stvarno, vjerujte, niti nećemo stići sve odrađivati, jer je u isto vrijeme provodimo stvarno veliki broj projekata i ljudi su mi već u gradskoj upravi dosta i preopterećeni. Tempo, tempo je vrlo visok i, i mislim da, da trebamo držati takav tempo, ne ići ipak malo više, jer bi onda mogli doći u probleme oko provedbe. Da, treba ugrabiti sve što se može, ali ipak ne pretjerivati i odrađivati. Posebice u situaciji kada i probleme, i sami ste spomenuli, a imali smo prilike o tome slušati i od pročelnice Tramišak kada je građevinska operativa u pitanju da doista je problem naći one koji će odraditi taj posao i odraditi ga kvalitetno i Tako u roku je. kako mora biti kad su u pitanju europski projekti. Do sada smo imali sreće oko toga. Evo hvala i svim izvođačima koji su s nama surađivali, stvarno su odradili posao korektno i na vrijeme. Ali eh, SAFU i, i Ministarstvo regionalnog razvoja su vrlo osjetljivi na rokove, vrlo osjetljivi na ugovore, vrlo osjetljivi na, na svaku nepravilnost koju provjerava preko tristotinjak ljudi u službi i strogo e, nemamo niti mi nikakvih povlastica oko toga i strogo se provjerava svaki zarez moramo stvarno paziti kako se provodi kakve su situacije to se, to se posebno zahtjevima za nadoknadu sredstava šalje redovito mm -hmm. dio se izuzima posebno provjerava imamo terenske provjere imate provjere u tijeku provedbe prije eksante ex ekspost ex no. što god hoćete i naravno kad završite projekt onda ste tek u obvezi da. raditi ono što ste u projektu naveli. Znači ne možete useliti u zgradu nekoga tko nije, da, ni čija da. namjena nije bila da, da on bude tamo i ne možete se s takvim stvarima igrati jer ćete imati sigurno penalizaciju. Da. I Ruska unija će vam uh, ima rok od 5 do 7 godina gdje vi u provedbi ako ne odradite ono što je navedeno Morate čak i sredstva vratiti, onda je da. to... A da ih imate, ne bi ih uzimali iz <laughs> Jedva smo ih dobili, bilo bi stvarno da. opasno da ih moramo ikad vraćati. Zato se ti projekti moraju točno provoditi onako kako su zamišljeni i nije, nije to baš jednostavno, tako da... Uh, niti županiji nije jednostavno. Ja, mislim, gledali smo prezentacije uh, Natašine na mm -hmm. temu samo energetske da. obnove. Ja ne znam kad, kad iskreno ona sve, to sve stigne. <laughs> samo <Ja> obići, <običaja>, <laughs> a kamoli ogromna papirologija i, i ogroman novac. Mislim da je to preko 200 milijuna kuna. To su, to su ogromni, ogromni poslovi i treba to sve provesti na način. A evo, kažem, imali smo sreće da izvođači, svi, čak i ovi naši koji su radili sve segmente u gradu Belom Manastiru, su bili odlični. Evo, hvala i njima. Neću nikog navoditi posebno. Imali smo tu i prometnice koje su odrađene stvarno vrhunske u rokovima. Mislim da ljudi mogu biti stvarno presretni i vidjeti kako to sad tamo izgleda. E, I ove domove koje smo odradili i zgrada, naravno evo i sada PIR centar i sve ono što je što je pripremljeno mislim da je, da je dobro odrađeno i naravno, a imamo i garancije ako, ako da. nešto. Ne budeš imali. <laughs> da, evo i za kraj, kao što sam rekla kraj godine je razmišlja se o proračunu odnosno finalizira se. Proračun ali se već pretpostavljam finaliziraju planovi i oko Adventa, Adventu u Baranji uvijek bude bogat hoće li biti tako i ove godine. Naravno da hoće. To je ovaj priča koja netko je komentirao Osijeku, pa treba malo i prije razmišljati o da. Adventu, ali treba, treba stvarno složiti i već smo složili. Kod nas je Advent u suradnji sa turističkim zajednicama, naravno cijele baranje, složen na principu da idemo na dio u dardi, dio općini dar, da, da nešto u Kneževim ogradima, Petlovac i, i da se vratimo u Beli manastir pred mm -hmm. sam Badnjak, četiri do pet dana i Ovaj put ćemo složiti isto, isto priču, malo drugačije uh, nego što je bila do sada. Mm -hmm. uh, imat ćemo sad malo nešto moderno na radionici, iskoristit ćemo našeg Čiru da tamo mm -hmm. djecu zabavimo. To sam vas zaboravila pitat, a piš! <laughs> pa stignemo. <laughs> Čiro će biti onako sad malo u fokusu, jer je tek stigao, pa da malo djeci pokažemo što i da, da ih zabavimo. Ako može biti tramvaj u Osijeku, mi imamo svog Čiru, pa ćemo tu napraviti jedne moderne onako radionice, adventske i malo da ih zabavimo, da im pokažemo dio povijesti, da im kažemo šta se tamo događalo, da se ujedno igramo i, i, to je u stvari ideja. Dok e, ove godine ćemo ipak odustati od klizališta, ali slažemo jednu novu priču koja će najvratnije biti, a to je ideja o školi skijanja. Mm -hmm. koja, bi, e, koja je nekad funkcionirala na taj način e, da djeca nakon što smo ih naučili klizati ovih dvije godine, da krenu u školu skijanja, zajednica šporskih udruga ima dio opreme, mi ćemo još kroz zajednicu dio isfinancirati i ideja je da grad sufinancira dio mm -hmm. škole, da naši kineziolozi, to jest učitelji koji i do sad to već provode, da, da zajedno sa djecom odlaze na skijališta i da djecu naučimo, osnovno školce prvenstveno, da ih naučimo skijati. One koji ne znaju, naravno oni koji idu s roditeljima Lica mogu se Pa na banovom brdu napraviti. Skijalište. <laughs> Nismo još ovaj, nekada je bilo sankalište, to su mi rekli da je ovaj, na takozvani kalvariji bilo, ideja je čak da se i to nešto napravi, imamo brda za takve da. stvari, ali baš nemamo novca kao gospodin Bandić <laughs> da. pa da imamo stazu <laughs> do, samog, snijega, da. do samog centra, ali djeci treba nešto novo. Mislim da, da je sad priča da ipak nešto promijenimo. Da i da ih pošaljemo da nauče. Po meni je to, to dobro, da no. nauče skijati sa, sa stvarno stručnjacima, sa plivate, profesorima. Tako je. Skijati. Sada će moći učiti plivati na našim bazenima, mm -hmm. u, u zimu nek nauče skijati i da, da onda jednostavno potpunimo advent. Ide standardno sa turističkom zajednicom, koncerti, e, najavljen je već koncert grupe Vigor, mm -hmm. e, to će onako biti lijepo, jedan, jedan finalni dio, imat ćemo još bendova koji će zajedno sa mladima, sa našim umirovljenicima koji će nam pjevati, pa naravno djecom, zborovima koji će sigurno doći ove godine, crkvenim zborovima, mm -hmm. svima onima koji su nas lijepo zabavili prošle godine i naravno sa dobrom gastronomijom, a imamo stvarno što da. ponuditi, topit ćemo čvarke, imamo nešto novo, nekih novih ideja, malo ćemo ljude zagrijati, ponuditi ih vinom, ugostiteljski dio i mislim da da je bitno samo da ljudi dođu, da shvate da je to namijenjeno svima njima, da, da prošetaju, da, da dođu sa obiteljima u grad, onda nam se vrate i ovi koji su naravno inozenstvu, za, za blagdane lijepo je vidjeti, onda da. i puniji grad. Bilo bi stvarno super da je tako stalno i bude onako lijepa atmosfera. Advent je uvijek onako simpatičan obiteljski i to, to je dobro, tako da ćemo na tome, a Čiro će nam tu biti onako malo, perjanica toga svega i oko cijelog trga ćemo složiti priču kao i svake godine. Kad će početi? E, četiri ili pet dana, još je evo trenutno su mm -hmm. dogovori, uvijek je četiri do pet dana prije samog banja. Mm -hmm. Ja bih rekao to je onda 20 ili 21. Evo sad mislim da danas bio sastanak da. turističke zajednice sa, sa udrugama koje organiziraju. E, dodatno, ove programe i to će se usaglasiti. Imat ćemo baš program već pripremljeno. Ideju smo razradili, imamo u pravilu sve složeno, tako da samo finaliziramo ove detalje. Bendove smo već angažirali, sve je dogovoreno i taj drugi dio priče koji je gastronomski, to, to je malo lakše za odraditi, pa onda to će ići svojim tokom i za kraj čiro. <laughs> pa da, lijepo je bilo, hvala ministrici evo Nini Obuljen Koržinek koja nas je posjetila, bila je zaslanica i premijera gospodina Plenkovića i lijepo je bilo vidjeti da se, vidio sam ljude koji su stvarno i sjedili i vozili se i upravljali da. i živjeli sa, sa, tak, sa, sa tim čirom. On je bio dio povijesti i grada i Baranje i nekad nije bilo tih modernih cesta auta i nisu si baš svi mogli priuštiti moderan prijevoz i taj Čiro je stvarno ljude prevozio i robu i do njihovih radnih mjesta i uz potporu ministarstva kulture i vrijedne ljude iz, iz, iz slavonskog broda on je naravno ne smijemo zaboraviti konzervatore da. konzervatorski zavod koji je na tome radio a evo, rekla mi je čak i gospođa da smo, da smo ipak malo intenzivirali odnose sa konzervatorima. Stvarno smo pitali su me u provedbi zašto investiramo toliko novca u nešto. Bolje da dajte uđbenice, uđbenike da. dajte, ne znam, povisite umjerovljenje. Kultura je ipak dio svakodnevnog života. Ne možemo reći da ona ne postoji. Uh, povijest uh, da, treba pokazati, vrijednost. sentimentalnu vrijednost, ali... On ima sada i službeno svoju zaštićenu vrijednost, mm -hmm. on, je, on je dobro koje je zaštićeno i sad je stvarno prekrasno obnovljen i on će tamo ostati gdje ja mislim jedno dugo vrijeme i lijepo će, lijepo će svim onim posjetiteljima naravno reći dio povijesti da. jer ljudi ne znaju, evo ministarstvo je uložilo skoro sedamsto tisuća kuna je preko 800 grad znači to je neka vrijednost investicije bila milijun mm -hmm. skoro pol milijun i četiristo i nešto tisuća kuna i to izgleda onako na prvu punu ali vjerujte da, da, je, da je bitno imati da. nešto jedna interesantna crtica imali smo isti tren kad je završen ponuda jednog gospodina iz, iz istre da ga prodamo kao Mm -hmm. eksponat koji bi bio u turističke svrhe i to za vrijednost koju smo investirali da i naravno odbili smo jel? nemoguće da, da takvu stvar da. koja je dio povijesti jednostavno ali znači da ima svoju, da. svoju vrijednost kao i turistički brend i treba ga iskoristiti već smo ga stavili na, na priveske i na, mm -hmm. na, na poklone to će djeca tek vidjeti tako da... Super. Tako da ga Evo, Došli smo do kraja. Hvala vam lijepa na gostovanju. Vrijeme je proletilo kao i obično. Hvala lijepa na gostovanju i do neke sljedeće zgode. Ugodan večer. Hvala vama na pozivu. Cijeljeni gledatelji, mi smo došli dakle do kraja. Hvala i vama što ste bili uz vaše male ekrane i s novim pitanjem tjedan vidimo se za točno tjedan dana.